Nastava na daljinu putem platforme škole.sum.ba. Pitate se kako se održava nastava na daljinu. Održavanje nastave na daljinu je omogućeno putem digitalne platforme škole.sum.ba koja je besplatna za krajnje korisnike, učenike, roditelje, nastavnike i ravnatelje. Platformu je izradio Centar za informacijske tehnologije Sveučilišta u Mostaru SUMIT koji je zadužen za razvoj i održavanje. Svi koji žele mogu koristiti usluge i alate ove platforme s korisničkim računom @škole.sum.ba. Više informacija o načinu za pristupanje platformi možete dobiti na poveznici škole.sum.ba. Na platformi su omogućene sljedeće usluge i alati. Sadržaj za izvođenje nastave na daljinu. Krajnji korisnici imaju mogućnost pregleda digitalnog sadržaja prilagođenog uzrastu učenika kojeg su izradili naši nastavnici. SUMIT je osigurao digitalni sadržaj za sve krajnje korisnike koji nemaju spremna online predavanja. Više informacija na poveznici škole.sum.ba/nastavnik. SUMIT školarac je alat za učenje na daljinu koja omogućava izradu i pohađanje online tečajeva, komunikaciju, prezentaciju sadržaja, provjeru stečenog znanja, predaju i kontrolu zadaća te praćenje sudjelovanja. Više na poveznici škole.sum.ba/školarac. G Suite for Education. Usluga omogućava krajnjim korisnicima da uz korištenje @škole.sum.ba korisničkog računa pristupaju Googlovim aplikacijama koje uključuju Gmail kao elektroničku poštu, Google Disk za pohranjivanje dokumenata u oblaku, u sklopu kojeg su dostupne aplikacije za online suradnju, Google dokumenti, tablice i prezentacije, zatim aplikaciju Hangouts za tekstualne poruke, audio i video pozive, te platformu Google Classroom koja sadrži alate za učenje na daljinu. Više na poveznici škole.sum.ba/G Suite. SUM TV. Na našoj platformi moći ćete pratiti i našu sveučilišnu televiziju SUM TV, koja će snimati video lekcije u našem studiju za naše mališane od 1. do 5. razreda, a koja će se, osim na platformi, emitirati putem zemaljskog signala na radioteleviziji Herceg Bosne putem Home TV-a. Pozivamo sve nastavnike da snimaju sadržaje te da nam svoja uspješna video predavanja u trajanju od maksimalno 15 minuta dostave na škole@sum.ba kako bismo i drugima omogućili njihovo korištenje. Za sve navedeno zaslužan je mladi tim SUMIT-a i studenti informatike Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti i studenti računarstva Fakulteta strojarstva, računarstva i elektrotehnike Sveučilišta uz potporu CARNET-a i HT Aeroneta kao tehnološke podrške. Vidimo se online.